Nastavljamo gdje smo stali uz napomenu za one koji su evo danas prvi put s nama. Ovo je nastavak prethodna tri dana koja smo imali u Osijeku. I ako vas se tiče ova tema, a tema je važna, ja preporučam da preslušate prva tri dana. Isus nas je stvarno počastio. Iznimno važna predavanja, praktično važna, duboke spoznaje, a vjerujem da nas sasvim izvjesno, sasvim izvjesno nas se svih tiče tema, jer prije ili poslije svi umiremo i ostavljamo, ili umiru ovi voljeni oko nas i onda ostavljamo ili smo ostavljeni, i duša koja ljubi, ona spontano čezne za ponovnim susjedom. Ja mislim da čak vjernicima ne treba ni govoriti o tome. Ali ono što ljudi ne znaju, vjernici, jest da postoje uvjeti da bi se voljeni ponovo susreli u onostranom. I to je naša glavna tema. To je što ljudi sasvim izvjesno ne znaju. Slušajući njihove komentare, jednom kad su njihovi voljeni otišli, čak ne nužno prije vremeno, jednostavno ljudi su došli do vremena kad moraju napustiti ovu zemlju i ući u vječnost, i slušajući njihove partnere, roditelje, ja nisam primijetio da oni imaju i najmanju svjesnost ovome. Evo, ponovo moram reći, ja nikad u životu nisam sreo čovjeka iz nijedne vjeroispovijesti da zna išta o ovome, a ipak to je toliko važno. Pa evo, ponavljamo iz objave 6312. Ja uzimam prva dva odlomka kao glavnu uvodnu riječ za cijeli seminar. Zajednički susret u onostranom, to je jedna od tri objave koje su već prevedene i nalaze se u knjižici broj 27 u poglavlju koje odgovara na ovo naše pitanje. Međutim, ima i novo prevedenih objava, ali ovo je jedna od već prevedenih. Kaže ovako: dakle, zajednički susret u onostranom, to je tema objave. U duhovnom svijetu, to znači nakon odlaganja ovog tijela, se hoće dogoditi ponovni susret. Ponavljam, ovo izgleda da vjernici spontano po objavi u srcu, čak i bez dodatnog znanja, znaju. No, ovo što slijedi, sasvim izvjesno ne znaju. Dakle, u duhovnom svijetu se hoće dogoditi ponovni susret. Čovječanstvo u to može biti sigurno. Ali da li će ili pak ne taj sastanak ili ponovni susret, vi možete slobodno zamisliti vaše najbliže, one koji su umrli prije vas ili one koji će ostati iza vas. Hvala ti, Isus. Ali da li će ili pak ne taj sastanak ili ponovni susret biti dozvoljen odmah nakon vašeg odlaska sa ove zemlje, ovisi o stupnju zrelosti. Ista je riječ na njemačkom za savršenstvo. Dakle, stupnju usavršenosti ili pročišćenosti vaše duše, baš kao i o zrelosti vaših duša, vaših voljenih. Dakle, mi smo to detaljno obradili ova tri dana u Osijeku, da sastanak umrlih, hvala te Isuse, nakon što umru sve zainteresirane stranke, ovisi o tome da li su oboje duhovno sazrijeli do te mjere da im se otvore duhovne oči, tako da mogu raspoznat onog drugog
koji više nema iste fizičke karakteristike, niti se isto zove. Time, bez takvog uvida duhovnog gledanja, nema mogućnosti raspoznavanja, čak i ako je ta osoba blizu, što se nekad događa, ako je ta osoba svjetlosno biće, a ova druga još nije sazrijela, time biće tame, čak ako je druga osoba pored nje, ona nju ne raspoznaje i time ponovnog susreta nema i ne može biti po zakonu vječnog reda, dok oboje ili sve zainteresirane strane nemaju duhovne oči otvorene da mogu imati duhovni uvid, što u nekom ili određenom slučaju može uzeti jako, jako puno vremena. Time naša poruka, iznimno važna poruka na ovom seminaru, nije da ponovni sused hoće biti u onostranom, nego da ga zainteresirani, hvala ti Isuse, dožive što prije. Time da jednom kad steknu ista objava, to nam je glavna poruka, jednom kad steknu ovo izvjesno znanje, oni mogu učiniti sve što je do njih da pospješe taj susret. Time da oni sazriju dovoljno da im se duhovne oči otvore i da uđu u svjetlo, i ako druga strana nije još sazrijela, da kao svjetlosno biće mogu pomoći toj duši voljenoga da ona što prije uđe u svjetlo, i onda da joj se oči otvore, da raspoznavanje bude moguće i time ponovni susret. E to je naša glavna poruka. Duše, volimo te Isuse, s kojima sam se ja susretao iz bilo koje vjeroispovijesti, o ovome ne znaju ništa. Volimo te Isuse i time i ne čine ništa. Iako oni koji su izgubili voljene prerano, ili čiji su voljeni već u onostranom, jer su jednostavno umrli od starosti, čeznu svom dušom za tim susretom. No ta čežnja nije dovoljna, jer većina od njih nisu doista primili Isusa Krista, nisu doista primili oslobođenje, nije doista svjetlo ušlo u njih, nisu im se doista oči otvorile, i kao takvima ponovni susret sa voljenima nije moguć. Volimo te Isuse, pa evo to je naša glavna poruka, da ponovimo. U duhovnom svijetu se hoće dogoditi ponovni susret. Čovječanstvo u to može biti sigurno, ali da li će ili pak ne taj sastanak biti dozvoljen odmah nakon vašeg odlaska sa ove zemlje, što neki pretpostavljaju koji čeznu za umrlima ili se nadaju. No, da li će ili pak ne taj sastanak biti dozvoljen odmah nakon vašeg odlaska sa ove zemlje, ovisi o stupnju zrelosti vaše duše, baš kao i o zrelosti duša vaših voljenih. Jer Otac govori, gdje ova zrelost ili usavršenost još nije dovoljno razvijena, takav duhovni pogled ili duhovno gledanje ne bi bio moguć. Ponavljam, mi smo to govorili drugog dana, duše nemaju iste fizičke karakteristike, a objasnili smo i zašto. Niti imaju isto ime. Time prirodna slika i prirodno gledanje nije moguće, hvala ti Isuse, na način kako smo mi naučili na zemlji. Čovjek ima svoje prirodno lice od roditelja, što je očito, jer naliči na njih. Ali kad odloži tijelo, njegovo duhovno lice se potpuno podudara sa njegovim unutrašnjostima. Time je njegovo duhovno lice stvarno obliče, hvala ti Isuse, vanjski prikaz njegovog kvaliteta duše. I ako njegova duša nije doista u svjetlo, nije se razvila u ljubav, e onda su vanjski oblici, oni čuveni demonski oblici koje ljudi nekad vide i o kojima su snimali filmove ili su crtali stripove, to su izobličene duše ljudi zbog neljubavi, koje su ostale u mraku, koje su služile protivniku.
Volimo te Isuse i njima se po zakonu duhovnog svijeta daje ime prema kvalitete. I zato demoni kad ih izgoniš znaju reći laž. Kako ti je ime? Laž ili mržnja. Jer to je što je njegova kvaliteta ili prevladavajuća osobina. Hvala tebi Isuse i volimo te Isuse. Jer gdje ova zrelost još nije dovoljno razvijena, takav duhovni pogled, uvid ili ti ga gledanje, ne bi bio moguć. On onda najprije treba biti postignut. Što? Pa da se duša prosvijetli, da sazrije, da može duhovno gledati. Dotad su joj oči nezdrave, Matej 6, stihovi 22 i 23. Kad oči nisu zdrave ili kad je duhovno oko zatvoreno, u čovjeku je velika tama. O tome više danas, kad budemo više tumačili stanje neprosvjetljenih duša, kada umru i uđu u ono strano, da bi bolje razumjeli što se događa na obje strane, kod njih i kod duša koje su u svjetlo, koje onda služe takvim dušama kao aktivnosti ni pomagači. Dok oči ne ozdrave, a njih samo Isus može ozdraviti. I to je duhovno značenje Isusovog hoda u tijelu. Kad je ozdravljao slijepe, samo Isus ti može ozdraviti oči koje ne vide. I ako ti Isus nije ozdravio, a ti si palo biće, ti ne vidiš i nećeš vidjeti dok ga ne spoznaš i priznaš u onostranom. Jer Isus jedini iscjeljuje bolesnu dušu i time njezina osjetila, a mislim na duhovna. Dobro. Jer gdje ova zrelost još nije dovoljno razvijena, takav duhovni pogled ne bi bio moguć. On onda najprije treba biti postignut. Pazi, što može uzeti jako dugo vremena. To je, mislim, za naše pojmove jako, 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 jako dugo. To je ono jako, jako, jako dugo vremena. Iznimno dugo vremena. Dok duša koja je u tami otvrdnula promijeni svoju volju da bi čula one koje dolaze u susret i primila poduku i počela se mijenjati. A da ne govorim, a možda to danas spomenemo, da nije nužno da će se duša podignut, ona možda i propadne još dublje i otvrdne. To je često slučaj. Nije promjena laka u onostranom. Ne prije, dakle ne prije, nego je postignut određeni stupanj zrelosti je duša u stanju primat duhovne utiske. A to je i na zemlji tako. Zato kad vi ovdje ili negdje van govorite ljudima o ovome, oni zato nemaju nikakav interes. Jer oni to ne vide, time ne osjete, jer su im duhovna osjetila mrtva. Za njih je to nepostojeće i na van se to vidi kao gubitak interesa za ono što vi govorite. Hvala tebi Isuse. Sama duša mora biti na svjetlu sa ciljem da bi mogla prepoznat tko joj prilazi. Dok duša na nižem stupnju zrelosti zna da je okružena sa bićima koja ne može prepoznat sve dok nema mogućnost duhovnog gledanja, bez obzira da li su druge mračne duše ili svjetlosna duša, same duše što se tiče koja je još neprosvjetljena, time oči nema otvorene, za nju je svejedno tko je oko nje. Da li mračna ili svjetla duša, ona ju ne prepoznaje. Hvala tebi Isuse i volimo te Isuse. Dakle, ovo je naša glavna poruka. I s time na pameti mi gledamo ljude koji doista čeznu ponovo susre svoje voljene i otkrivamo ove važne stvarnosti da bi ih potakli dok su na zemlji da učine najviše što mogu da oni uđu u svjetlo. Time njih što se tiče da omoguće ponovni susret ako je druga strana već u svjetlu, ili ako nije, o čemu danas, da onda takva duša u svjetlu puna ljubavi prema voljenoj osobi koja je još u mraku može iskazati svoju ljubav tako da iskupljujuće djeluje prema njoj. O čemu smo i jučer govorili, a i danas ćemo ponovo. Evo glavna poruka, ista objava, zadnji odlomci. Pazi, dogodit će se ponovni susret.
ali vrijeme u kojem je to moguće ćete sami odrediti. Ali vrijeme u kojem je to moguće ćete sami odrediti. I ako ste već na zemlji, evo ga, to je to, ako ste već na zemlji postignuli ovo znanje o izvjesnosti ponovnog susreta, e onda ćete učiniti sve što je u vašoj moći da postignete taj stupanj zrelosti na zemlji koji vam dozvoljava ući u svjetlosne sfere. U protivnom, ako niste postigli zrelost na zemlji, onda ćete morat čekat dugo vremena, pošto se sve može dogoditi jedino unutar zakonskog reda. Pa evo, Isuse, hvala ti na ovoj veličanstvenoj prilici da svjetlo ove tvoje ljubavi možemo staviti visoko na svjećnjak po Mateju 5.15, da svijetli svim ovim dušama koje se, evo, ova važna tema posebice tiče, svim onim dušama koje pate jer su izgubile voljene osobe i čeznu za njihovim prisustvom, za ponovnim susretom. I još više, evo, moje srce ide prema onima koji su vjernici, koji su puni boli, čak često i puni bijesa ili puni negativnih osjećaja prema onome, dakle, Bogu i Otcu za kojeg smatraju da im je nepravedno uzeo njihovu voljenu osobu. Moje srce ide prema njima da bi, evo, oni razumjeli što im je začinit, da se to za njih toliko mučno, dugo vrijeme skrati, da oni uđu u svjetlo jednom kad ostave zemaljsko tijelo i da ili uđu u taj zajednički blaženi odnos u svjetlosti, ako je njihov voljeni već postigao svjetlo, ili da mu mogu pomoći kao svjetlosno biće, ako je još nespašen i u tami luta beskrajem duhovnog svijeta. Evo, ja te molim i šaljem anđele nebeske da pronađu te duše i da ih dovedu do svjetlosne lokacije jednom kad ovaj seminar bude dostupan svima javno i da ih ovo moćno znanje dotakne na potičući način da doista rade na sebe, da postignu spomenutu zrelost. Isuse, hvala ti. Ja znam da ti čuješ i uslišavaš ovu molitvu, jer ovo je sigurno duhovni zahtjev koji je tebi po volji i zaista ovo može i hoće biti na dobro biti mnogih duša. Hvala ti, Isuse. A svezujem svakog zlog ili nečistog duha koji na bilo koji način želi spriječiti ovo nastojanje ili veže i sputava razum bilo koga od onih koji slušaju ovdje ili će tek slušati, ja izgonim te duhove i zabranjujem da se vrate i očituju tijekom cijelog predavanja, da se odvija nesmetan protok ove riječi Božje i da svi oni koji je primaju u vjeri u srce kao riječ Božju, ne kao riječ ljudsku, po prvim Solunjanima 2.13 budu što i hoće blagoslovljeni na licu mjesta sa svjetlom i snagom od ozgo. O Isuse, jer tva riječ jeste puna duha i života, po Ivanu 6.63 ili svjetla i snage. Ja te molim da ti staviš ruku svoju na moja usta i da ono što ja govorim bude riječ Božja od tebe doista, po 1. Petrovoj 4.11 i Jeremiji 1.9, i da ta riječ puna duha i života doista budi životu dušama koje su letargične, depresivne, trome u svom razvoju, koje ne mare, da ih potakne na ovu aktivnost istinske ljubavi koja jedina sazrijeva dušu. I hvala tebi, Isuse, točno tako će i biti. A molim te i da spustiš pomazanje po Otkrovenju 3.18 koje ozdravlja oči, da nezdrave oči progledaju. Evo, molim te za milost prosvjetljenja i za sve one koji iskreno žude da prime tu milost što ih hoće zabadava, ako samo otvore svoje srce kad čuju kako im kucaš na vrata kroz ovu riječ po Otkrovenju 3.20. Isuse, tebi na slavu, hvalu i čast, jer ti si jedini zaslužan. Amen.
Evo uzimam dio objave s kom smo jučer završili, pa se nadovezujemo na to. Objava 5365. Jučer smo govorili o dušama koje su u svjetlu, o njihovoj blaženosti i razlozima za tu blaženost, i na kraju kako se one udružuju sa drugim dušama koje su na svjetlu, i tako umnožene snage ljubavi ne mogu a ne činiti jedno, a to je brinut za one koji su još neiskupljeni, koji su još u mraku, koji su još iza njih, da bi i njih priveli k svjetlu, a pogotovo ako se radi o dušama voljenih. Pa evo nekoliko rečenica, pa se nadovezujemo da bi bolje razumjeli te stvarnosti, razliku između stanja duša umrlih, hvala tebi Isuse, umrlih bez Isusa Krista, duša koje nisu živjele u ljubavi, koje su živjele za svijet, i onih duša koje su živjele u istinskoj vjeri, umrle s Isusom Kristom, živjele u ljubavi, da razumijemo tu razliku i njihov međuodnos. Surađivat sa dušama koje su na istom stupnju zrelosti, govorimo dakle o dušama na svjetlu, snaži njezinu ili dušinu snagu i volju da bude aktivna. I duša će iskoristiti tu snagu da pomogne dušama koje su još nezrele i daleko iza, misli se u razvoju. I to je tako i na zemlji. Ista stvar se događa i trebala bi se događati ovdje, samo naravno na nesavršenijoj razini, ali isti princip, i mi možemo puno naučiti iz ovog, već po principu kako na nebu, tako na zemlji. Dakle, duše na istom stupnju zrelosti se spontano udružuju i tako im se snaga umnaža, koju onda koriste tako da pomažu i mogu pomoći još bolje dušama koje su daleko iza u duhovnom razvoju, da i njih privedu na svjetlo. I time su oni uvijek aktivni i skupljujuće. Hvala tebi Isuse, i volimo te Isuse. I duša će iskoristiti tu snagu da pomogne dušama koje su još nezrele i daleko iza, da dosegnu isto blaženstvo. U milostivoj ljubavi ona će prihvatiti one koji su bili blizu njih na zemlji i koji su i dalje u nižim sferama. Pazi, koji su na zemlji kroz njihovu nevjeru i nedostatak ljubavi zaostali u njihovom duhovnom razvoju. Dakle, nisu istinski prihvatili Krista u svoj život i nisu ga istinski slijedili na stazi života tako što su živjeli ljubav. Oni se nisu razvili, oni su duhovno u mraku, oni sad pate u onostranom ili će patiti. I svjetlosne duše, spontano zbog ljubavi koja ih prožima i svjetla koje zrači oko njih, oni idu k tim dušama da bi im pomogle, iako ih te duše ne prepoznaju zbog spomenute zakonitosti, jer su im duhovne oči zatvorene. Čak ako se radi o rodbini, o roditelju, o djetetu ili o bračnom drugu koji je ranije umro, a sad je u svjetlosti. Dakle, koji su zaostali, koji su dalje u nižim sferama, koji su na zemlji kroz njihovu nevjeru i nedostatak ljubavi zaostali u njihovom duhovnom razvoju, pazi, i stoga su u onostranom, tu idemo da razumijemo razliku u stanju i kvaliteti života i okruženju između mračne i svjetlosne duše i njihov međuodnos. Jer svjetlosne duše uvijek nastoje zbog pripadne ljubavi pomoći tim dušama koje pate da izađu na svjetlo. Hvala tebi Isuse, i volimo te Isuse. I stoga su u onostranom nesretni u mraku ili na slabašnom svjetlu. Pazi, svjetlosna duša ih prepoznaje, ali ona neće biti prepoznata. Ali ona neće biti prepoznata od njih kojima želi pomoć, i iz tog razloga oni često odbijaju njezinu podršku. E pa tu ćemo se nadovezati. Svjetlosna duša ih prepoznaje, duše u mraku, ali ona neće biti prepoznata od njih
kojima želi pomoć i iz tog razloga oni često odbijaju njezinu podršku. Možete slobodno zamisliti vi koji ste ovdje, a i oni koji slušaju, koji ste na svjetlu istine i žudite dostaviti to svjetlo vašim voljenima, a oni to odbijaju. Isto to će se i tamo nastaviti događati. A mi možemo razumjeti zašto je to tako. I ako to tako ostane, bez obzira na prisutnu ovdje ljubav u prirodnome, ta duša ne može prepoznati onoga koji je na svijetu. I baš kao što je ovdje imala spontan otpor prema ovom svjetlu, jer u duši nije doista prihvatila Isusa Krista koji nam daje milostivo ovo svjetlo, tako će se nastaviti tamo. I ponovnog susjeta neće i ne može biti dok se ta duša ne promijeni, kako smo i naučavali prvog dana. Dok ona doista ne spozna Krista Isusa, preda mu život i primi svjetlo, i onda polako na tom svjetlu podučena može početi sebe mijenjati u ljubav, tako da pomaže drugima. Zato nekad treba doista beskrajno vrijeme, jer promjena je jako teška. Dobro, evo, novo prevedena objava za potrebe ovog seminara je objava 6838, stanje nakon smrti. Nakon vaše smrti vi pristupate u kraljevstvo koje nalikuje onome koje ste napustili, odnosno vašem stanju duše sada također odgovara vaša okolina. Ovo je zakonitost koju mi evo stalno ponavljamo, ne samo ovdje nego i inače, da mi našim djelima formiramo našu dušu ili je sazrijevamo, i onda nas naša djela prate na način da su ona formirala naš karakter, i onda taj karakter uvjetuje okruženje u kojem živimo, okolnosti, hvala tebe Isuse, a isto tako i stanovnike koje susrećemo. Time smo mi stvoritelji naše vlastite sudbine, i nažalost to ljudi ne znaju i prema tome se odnose nemarno ili ravnodušno na svoju vlastitu štetu. Pazi, ako vam jedino materijalno ispunjava misli, onda vam i svijet u koji sada pristupate, dakle u onostranom, također izgleda materijalan. Pred vašim očima će se postaviti sve stvari koje vaš um ili osjetila ili duša ili volja ili srce, ista je riječ, još drži. Dakle, sve ono što je u srcu postaje tvoj svijet. Na drugom mjestu, ovo isto novo prevedena objava za Evanđelje ljubavi 2, za zadnje poglavlje oko nije vidjelo, jedan odlomak iz objave 5007 na temu, jer ovo je važno da razumijemo. Još nespašene duše same stvaraju njihovo okruženje, budući ih njihova volja premješta tamo gdje su njihove misli. A ove su skoro uvijek još sa zemaljskim materijalnim stvarima ili na zemlji gdje su one i boravile, i one bi još uvijek željele utažiti njihovu žudnju, i onda su one tamo gdje ih njihova žudnja vodi, i to uvjetuje njihovo okruženje ili njihov iluzorni svijet, kako ćemo naučiti. To nije stvaran svijet, to je iluzoran svijet. Volimo te Isuse. Zato će ovim nespašenim dušama duhovna područja izgledat još zemaljski, zato što oni ono što im je u srcu projiciraju kao u snu, u jedan vidljivi film gdje su oni glavni lik, a nisu svjesni da je to iluzoran svijet. O, volimo. I u tom svijetu oni ne mogu prepoznati nikoga, kao ni čovjek koji spava i sanja, a pored njega je čovjek buda, njegova rodbina, on ne zna da je on pored njega. Isto to se događa, i to nekad vječnostima. I to čeka sve materijalne, nespašene duše. Nastavljaju sanjat san smrti. Ovo ćemo ponoviti jer mi se čini bitno.
Ako vam jedino materijalno ispunjava misli, onda vam i svijet u koji sad pristupate, dakle sad već govori o umrlim dušama, jer je stanje nakon smrti, u svijetu koji sad pristupate također izgleda materijalan. Pred vašim očima će se postavi sve stvari koje vaš um osjetila, duša, volja, srce još drži ili zašto je vezan svojom žudnjom, jer nas žudnja veže za ono za čim žudimo. E sad ubacujem odlomak jer mi se čini bitno da ovo bolje razumijemo. Objava 5.007, što nijedno ljudsko oko nije vidjelo. Još nespašene duše međutim same stvaraju njihovo okruženje. Mi smo naučili jučer da u svjetlosnom kraljevstvu duše uživaju beskrajnu različitost božanskih tvorevina koje su izražaj Božje ljubavi koja dolazi na taj način također ususred dušava i otkriva im sebe na njihovo veliko blaženstvo. I to je onda stvaran svijet u kraljevstvu svjetlosti. Ali ovo je nestvaran svijet duše kao usno koji je projekcija njezinih vlastitih žudnje. Hvala tebe Isuse. A ove su skoro uvijek, dakle, njihove misli, još sa zemaljskim materijalnim stvarima ili na zemlji gdje su one boravile i one bi još uvijek željele utažiti njihovu želju. Zato će ovim nespašenim dušama duhovna područja, jer oni su već u duhovnom, umrli su, duhovna područja izgledat još zemaljski. Jer one još nisu sposobne duhovno gledat time božanske veličanstvene tvorevine o kojima smo jučer govorili, a o kojima baš i ova objava govori. Ono oko nije vidjelo, uho, jer to što oko nije vidjelo, uho nije čulo, niti je ušlo u ljudsko srce, što je Bog pripremio onima koji ga ljube, to nema na zemlji. Dakle, to nismo nikad vidjeli, to je veličanstveno i na taj način on dolazi u susret sa svojom ljubavlju, a mi prosvjeteni razumijemo svrhu tih tvorevina, njihovo ustrojstvo, na taj način ga bolje upoznajemo i na taj način primamo ogromno blaženstvo. I to je stvarnost kraljevstva svjetlosti u kojeg može ući jedino sazrijela duša koja je primila Krista, čije su oči otvorene i koja se pročistila kroz ljubav, jer to naravno raste jer postoje beskrajne razine. Dok mračne, nespašene, materijalne duše kad umru, one nisu u kraljevstvu svjetlosti, ali su svejedno u duhovnom svijetu. Međutim, njihov svijet, kako ćemo naučiti, je iluzoran poput sna. I u tom snu oni ne prepoznaju nikoga. Volimo te Isuse i hvala tebi Isuse. Zato će ovim nespašenim dušama duhovna područja izgledat još zemaljski, jer one još nisu sposobne duhovno gledat i pred njihovim očima se otud pojavljuju jedino slike koje oni sami sebi predstavljaju. Vraćamo se na našu objavu. Samo što je to jedan iluzoran svijet ili maštarija, nestvarno. Samo što je to jedan iluzoran svijet, pazi, koji nestaje čim ga vi želite uzeti u posjed. Recimo, duša projecira materijalno u formi jer žudi za time nakon smrti, ali kad želi to dohvati, to nestaje i to joj stvara užasnu muku jer njezina žudnja ostaje vječno nezadovoljena i na taj način on ubija volju za time za čim žude. I ta agonija ih oslobađa od žudnje i polako priprema da mogu primiti poduke kad se počnu pita zašto im se to događa. Te duše ne znaju da su umrle. Te duše ne znaju da su umrle. Postepeno, što smo isto ova tri dana naučavali, postepeno one ulaze u svjesnost i mogu razumjeti da više nisu u prirodnom svijetu, ali i to nekad uzme jako puno vremena. Ako je to jedna od duša koja ide gore, ali ne idu sve, ima i koji idu dolje i otvrdnu i onda ponovno prognanstvo. Dakle, nije nužno da će naš voljeni koji je bio materijalan kad uđe u onostrano nakon dugo vremena primiti svjetlo i onda se razviti da se susretnemo, možda on otvrdne i onda ponovo potone pa prođu vječnosti dok se mi ne susretnemo.
O, volimo te Isuse. Mi možemo pomoći sa zemlje kroz molitvu. O čemu na? Hvala te Isuse. Na ovom seminaru jedan dan kad, hvala te Isuse, budemo tu temu, pod temu načeli djelomično ili kao svjetlosna bića, ali svejedno razvoj se može dogoditi jedino unutar zakona božanskog reda, a tu se poštuje slobodna volja. Tako da nije nužno da će se to promijeniti na bolje, možda bude išlo i na gore. Dobro, dakle, to je jedan iluzoran svijet koji nestaje čim ga vi želite uzeti u posjed. Vi ste sigurno primijetili na zemlji kad imate žudnju za nečim, veliku, jaku žudnju, i onda vam to izmiče, ubijete žudnju, onda izgubiš volju. Jeste primijetili to? Mogli ste primijetiti, to je primjetljivo ako obratite pažnju, da ti nezadovoljena duša, nezadovoljena žudnja jako dugo vremena stvara takvu bol da više nakon jednostavno ne pustiš, ubije ti volju. I zato njihove žudnje nisu nikad ostvare. Zamisli to. Zamisli to. O, volimo te Isuse. No, za zamračenu dušu dugo traje prije nego ona shvati da ona više ne nastanjuje materijalni svijet time da nije više u svijetu živa, zbog čega takve duše također često ni ne znaju da su po tijelu one umrle. No prividne slike njihovog novog okoliša će postati sve nejasnije, sve mutnije, tako da oni onda osjećaju strašnu prazninu, budući su njihove duhovne oči još zatvorene, a njihova moć predočavanja je za zemaljske stvari sve slabija. E sad, posljedica toga je, onda se oni kreću u pustim, beskrajno širokim predjelima. Ukoliko oni ne potonu sasvim duboko, te sa njima sličnim bićima vode bitke u najgorem neprijateljstvu. O, volimo te Isuse. Prolazak kroz potpuno pusta prostranstva, zašto je to dozvoljeno i zašto se to događa, može dovesti duše do samopromatranja time da se duša počne pitat zašto joj se ovo događa i gdje se nalazi. Tek kad se počne pitat je moguća promjena na način da joj se šalju svjetlosna bića, možda i njihovi voljeni rodbina koje oni ne prepoznaju jer su prerušeni, da prime poduku koju možda, a možda i ne prihvate. Ali o prihvaćanju koje ovisi postepena promjena na bolje. I zato služi, hvala tebi Isuse, ovako vodstvo gdje se njima najprije gubi ono za čim žude, a onda ulaze u samoću, u pustare, u tamu, da bi se počeli pitati o svom stanju, da bi sebe počeli promatrati. On ovo zbija u kratko vrijeme, ali to nekad zna uzeti jako dugo vremena, tako da nemojte, molim vas, taj dio zaboraviti, da ovo ne ide u dan. Hvala tebi Isuse. Prolazak kroz potpuno pusta prostranstva može dovesti duše do samopromatranja i navesti ih da prepoznaju bezvrijednost zemaljskih materijalnih dobara, i oni onda također mogu doći do osvještavanja njihovog mrtvog stanja. A čim je postignuto samo da duše počnu promišljati o njihovom očajnom položaju, onda je također došlo vrijeme kad će ovim dušama biti pružena pomoć. A to važi i na zemlji, i taj trenutak mi moramo uočiti, to smo već govorili. Dok duša nije došla do stanja ko razmetni sin u svincu, da se počne pitat zašto mu se događa, uspoređiva s onima što je u kraljevstvu svjetlosti, on to ne zna li uspoređivati, e on onda nije spreman za pomoć. Dotad mu patnja koristi, mi moramo uhvatiti taj trenutak finog vodstva božanske milosti, jer to ga otvara, čini ga poniznim, odvaja ga od njegovi krivi žudnje. Hvala tebi.
dovodi ga do krotkosti koja onda može hvalati uputiti istinsku molitvu, da onda primi pravu podugu. Hvala tebi Isuse, pazi. E onda je također došlo vrijeme kad će ovim dušama biti pružena pomoć, čim se one na jednom nađu zajedno sa bićima i oni sada zajednički traže izlaz. Znači čim, ovo smo mi u biskupa Martinu koji smo čitali, biskup Martina vidjeli, a i u Robert Blumu, jer isto se dogodilo, dakle, šeta pustim nepristupačnim ružnim krajolikom i pita se zašto mu se to događa, vrti svoje filmove sa zemlje, počne ga bez strah, počne gubit interes za pomoć onih do kojih mu je na zemlji bilo posebno stalo, a to su sveci, pričam sad za biskup Martina. I čim jedna misa išla prema Isusu, odmah se prerušeni apostol Petar pojavio kao skelar i ponudio se da ga prebaci preko rijeke. Znači odmah dolaze prerušena bića, ali dotad je nužno da on bude u takvoj situaciji da sagleda sebe, da bi se mogao preispitati, da mu se srce počne otvarati. Mora mu se pojaviti krotkost, mora mu se pojaviti poniznost, jer jedino to prima poduke. Jeste razumjeli? Hvala tebi Isus, ovo je baš bitno. Ovo je kako na nebu, tako i na zemlji. Mi bi trebali naučiti od ovo kako on vodi izgubljene duše. Hvala tebi Isus, jer ovo je vidljivo i oko nas. Mnogi su ovdje u ovoj pustari, u goletima, gdje se tu i tamo samo neka zmija, hvala ti se, miče pod grmom i sve je suho, pusto, mračno, tužno. Mi moramo razumjeti što naš Bog i Otac čini u njihovom životu i čekat onaj fini trenutak kad on iskreno iz srca zavapi i onda on može primiti pod... Odmah stiže pomoć. Ovdje su to prerušena svjetlosna bića. Ta bića dolaze iz kraljevstva svjetla, ali se prikrivaju. Zašto? Pa da ne prepozna to svjetlo, to bi ga prisililo. Ako je njegova rodbina, to smo naučili, onda bi znao da je umro i to bi ga prisililo u više stanje, a on mora postepeno ući u to stanje. On ne smije zna da je još umro, to ide postepeno. Ta bića dolaze iz kraljevstva svjetla, ali se prikrivaju i dolaze u istom uobličenju kako bi dušama ostavile potpunu slobodu volje. A onda se uz dobru volju njihovo okruženje može znatno rasvijetliti i onda se to i događa. I onda mu se odjedanput promijenilo okruženje. On sam u čudo. Čim se stanje promijeni, odmah se mijenja okruženje. Jer je okruženje po zakonu božanskog reda podudarno našem stanju. Ali tako i ovdje, samo mi to toliko ne vidimo. Hvala tebe Isuse, jer to ovdje nije toliko vidljivo, ali isto tako i ovdje, ista je zakonitost. A onda se uz dobru volju njihovo okruženje može znatno rasvijetliti i njima onda može biti dodijeljena jedna aktivnost koja odgovara njihovoj vlastitoj volji da pomognu. Dakle, sve ovdje rečeno je savršeno pokazano u biskup Martinu. Veličanstveno očevo vodstvo izgubljene duše. Svaka ova zakonitost je tamo prikazana u živim situacijama. Zbog čega je meni ta knjiga toliko i draga, sam dva put pročita 500 poglavlja, izvanredna knjiga. Čak toliko ne zbog tih svih bajkovitih prikaza, nego njegova ljubav. To meni je bilo toliko očito u svemu, njegova ljubav kako ga okružuje. Pazi, gleda mu, promijeni način razmišljanja, šalje mu pomagača, on sam dolazi prerušen Isus da bi ga vodio, uređuje okolnosti. Čim je on dobio jednu spoznaju, onda prilika za djelovanje. Odmah prilika za djelovanje. Jer bez da djeluje nema promjene, ne prima mu se ništa. Tako isto i ovdje. Čim si nešto spozna, ako nema djelovanja, fučak, a volimo te Isus. I onda propusti gdje je išla, pa nije se ni primila. Znači, čim je on primio spozna, odmah mu je poslao protestante koje on ne može podnijeti da izbije to iz njega i da novu spoznaju o Isusovoj ljubavi može dati na onima koje najviše ne voli. O, volimo te Isuse.
i na taj način ga postepeno oslobađa i na kraju ga doveo do nebeskog Jeruzalema. Le ep o Isusovoj ljubavi. O, volimo te. I to biskupa jednog. Zamisli. Hvala tebi Isuse i volimo te Isuse. Dobro, pazi. I njima onda može biti dodijeljena jedna aktivnost koja odgovara njihovoj vlastitoj volji da pomognu. Vama ljudima se ne može predočiti priroda njihove aktivnosti. Dakle, ovo što govorimo sad se predočilo u toj knjizi, jer je on popratio biskupa od kad je umro u nezadovoljavajućem stanju pa do Novog Jeruzalema, ili Robert Bluma, jednog povijesnog, hvala ti Isuse, čovjeka revolucionara koji je bio streljan u Beču. Isto tako, znači, ta se knjiga zove Od pakla do raja, isto kako njega vodi. I to pokazuje očevo vodstvo. I to je tolika tuga da crkve to ne znaju koje vjeruju u vječno prokletstvo. To je baš tuga, jer tu svaka probuđena duša vidi simfoniju ljubavi. Dakle, on meni ne mora ništa dodatno objašnjava. Meni srce vidi kretnju ljubavi po zakonu kojeg ja prepoznajem u sebi. To vodstvo. Kako znaš? Znam ovdje. To je toliko očito da je to zakon ljubavi, kako u njih susreće. Dakle, ovo što smo sad rekli u dvije knjige, on samo pustio do kraja. Veličanstveno. Volimo te Isuse. Vama ljudima se ne može. I onda ti, to je čudesne su to aktivnosti, susreti, što se sve događa. Mi to ne možemo zamisliti. I to se uvijek mijenja, kako kaže. Vama ljudima se ne može predočiti priroda njihove aktivnosti, jer, ovo je važno, različita područja duhovnog djelovanja također pretpostavljaju sasvim različite uvjete. I onda on svima pristupa na način da ih susretne na njihovoj razini, da naprave sljedeći korak. I onda bezbrojne sfere, jer su bezbrojne različitosti. Ja mislim da nam naš otac baš nekako temelje, što vi mislite, baš je precizan. I često ljudima nepoznate sfere zahtijevaju i nepoznati rad, jer Bog je dopustio da se podignu neslučene tvorevine, to sad mogu biti nebeska tijela, za sazrijevanje još nesavršenih duša. Jer svako nebesko tijelo, vidljivo i nevidljivo, ima uvijek istu svrhu prema nauku čiste istine, a to je da služi palim bićima na tom stupnju razvoja prema gore ili nazad k Ocu, da naprave sljedeći korak prema savršenstvu. I tako su i uređene okolnosti podudarno nekvaliteti ili kvaliteti tamnošnjih stanovnika. O tome govori. To je knjižica broj 39, govori o tome. Dakle, knjižica o stvaranju, drugi dio. Volimo te Isuse, jer Bog je dopustio da se podignu neslučene tvorevine za sazrijevanje još nesavršenih duša. Stanje duša, međutim, također određuje tvorevinu kojoj će one sad biti dovedene za daljnji razvoj. Zato kaže, u kući moga oca ima mnogo stanova. To je Ivan 14.2. Beskrajno je stvaranje našeg oca, a on ga je podigao samo da duše vrati k sebi. I u svojoj savršenoj mudrosti, a iz bezgranične ljubavi, on svaku dušu vidi svojim svevidećim okom i obgrljuje svojom očinskom ljubavi i preodgaja je nazad u istinsko dijete Bože. Tužni li su jadni ljudi koji ovo ne znaju, koji ne poznaju očevu ljubav i vjeruju u vječno prokletstvo, kojima je, hvala tebi Isuse, optimum vizije ognjeno jezero za vijeke vjekova, i to je to. O Isuse, jadnili su, tužnili su. Zamisli da je to njihova ideja očevo ljubave. O, volimo te Isuse. Dobro, sad ste me već čuli, je tako. Vi koji znate čitati engleski, ako vam je ovo sjelo i hoćete pročitati očevo ljubave, pročitajte biskup Martina, da vidite ovo. Ljubav na djelu. Što i kako čudesno čini da svaki korak,
ako on želi, može voditi kraljevstvo. I onda jednog biskupa koji ga je njekao na zemlji, licemir je bio, nevjernik je bio, on dočekuje u takvu ljubav da ga on osobno dočeka, ovaj ga ne prepozna, da mu apostola Petra pošalje, da sve uredi, da ga vrati k sebi. O, volimo te Isuse. A? Ma ko se ne bi zaljubio u njega? Hvala tebi Isuse. Dobro, volimo te Isuse. Ti si kralj Isuse. Evo ga, idemo sad na duše u svjetlosti. No ako se čovjek na zemlji već može odvezati od materije, ovo je bilo za duše koje su u materiji, time nespašene duše, time zarobljene od strane protivnika, time slijepe, mračne, nezrele duše. No ako se čovjek na zemlji već može odvezati od materije, ako se njegovo razmišljanje i nastojanje već okrenulo duhovnom kraljevstvu, znate ono, moje kraljevstvo nije od ovog svijeta, Ivan 18.36, naša domovina je u Slavoniji, jel tako, hvala tebi Isuse, po Filipljanima 3.20, jel tako? Hvala tebi Isuse. Onda se duša po napuštanju zemaljske čahure, to bi bilo tijelo, dakle smrti, ulazak u duhovno, može ponovo naći u sferama svjetlosti. E to smo jučer govorili, to je kraljevstvo svjetlosti. To nije maštarija, to je stvarnost. Iako su te tvorevine veličanstvene i stalno se mijenjaju, ali to je stvarnost, zato što svaka od njih za svoj život, za svoj izvor ima očevu ljubav. Hvala tebi, one su izražaj očeve ljubavi, ona je stvarnost. Dok su ovo iluzije u kojima prebivaju mračne duše. Dakle, onda se duša po napuštanju zemaljske čahure može ponovo naći u sferama svjetlosti, odnosno ona može prepoznat svoje okruženje, ona vidi, to smo jučer govorili, divne tvorevine koje međutim nemaju ništa zajedničko sa zemaljskim stvarima, koje se isto tako ne mogu opisat, no koje odmah mogu biti pojmljene ili shvaćene od te duše poradi njezinog stanja zrelosti. Dakle, neko ovdje, mi vidimo nešto i vidimo samo formu. I ako se nama sviđa, onda nam se sviđa. Ako nam se ne sviđa, ništa nam ne znači, jer ne spoznajemo svrhu, ustrojstvo, red, savršenstvo u božanskom planu. Dok tamo mi zbog stupnja zrelosti, kad god vidimo neku tvorevinu, mi zbog stupnja zrelosti spoznajemo očevu ljubav u njoj, njezinu svrhu, njezino ustrojstvo i oduševljeni smo, a to nam je spontano znanje dano zbog stupnja zrelosti. Ulazimo u njega, ne moramo ga učiti. Hvala tebi Isuse i volimo te Isuse. Dakle, kao da duša munjevitom brzinom dolazi do spoznaje i ona posjeduje znanje koje nikad prije nije bilo dostavljeno. Zašto? Pa zato što dijeli njegov duh i on iznutra spontano dušu uvodi u svo znanje ili joj predaje svo znanje. Događa se ili se, hvala ti Isuse, dijeljenje svega. On kaže u 2. Petro 1.4, mi dijelimo božansku prirodu, time njegovu ljubav i njegovo svjetlo i spoznaju. Dakle, duša u tom stanju odmah ulazi u spoznaju. Ko da se umrežila i odmah može sve koristiti podatke, jeste razumjeli? Hvala ti Isuse. Dakle, kao da duša munjevitom brzinom dolazi do spoznaje i ona posjeduje znanje koje nikad prije nije bilo dostavljeno, u njoj i oko nje je svjetlo i to svjetlo nju neizmjerno usrećuje i u njoj budi čežnju da komunicira ili da preda, ista riječ, ili učini zajedničkim, da pomogne i jednako usreći. I to je naravno kvaliteta svih duša koje su u svjetlosti zbog ljubavi, jer to je priroda ljubavi. Ljubav želi usrećiti, učiniti zajedničkim i predati ono što ima. I onda je to stanje ili stupanj zrelosti poticaj za te duše, o čemu smo jučer govorili, da streme duše koje su u mraku
potaknuti da se i one promijene da bi došle na svjetlo, i time njihovo djelovanje uvijek iskupljujuće, a to važi i na zemlji. I zato smo jučer rekli da duše koje ne djeluju iskupljujuće u svom okruženju, ne djeluju jer nemaju u sebi te ljubavi, time ni svjetlo. Jer svaki koji ima te ljubavi svjetla ili je na tom stupnju, ne može a ne činiti što čine ove svjetlosne duše, a to je žudit, predat ono, podijelit, učinit zajedničkim što je tu dušu usrećilo. To je priroda ljubavi. Ona će se također, ta duša, osjetit prenesenom u kraj koji je neopisivo lijep za vidjet, i ona neće biti sama, ovo se direktno vežemo na juče, nego će se susrest sa jednako zrelim bićima i s njima zajedno htjeti djelovati. Znači, to je ono umnažanje snage nakon povezivanja u ljubavi, što dođe spontano zbog ljubavi, pri čemu onda umnožena snaga potiče ta bića da idu za onima koji su još neiskupljeni u mraku i pate, da i njih dovedu na svjetlo. I ona će također munjevito brzo shvatit svoju novu aktivnost. Ona neće imati osjećaj da je došla u nepoznato područje, nego će se osjećati prenesenom u svoju domovinu koju je samo napustila u slobodnoj volji. Ja sam neki dan razmišljao u jednom, sad ću vam opisati trenutku, u jednom iskustvu o ovoj situaciji, a objasnit ću vam i kako. Ja sam bio u posjetu jednoj ženi i dok sam molio za njezinog muža, ona je pala u duhu. Kad ona padne u duhu, ona doista padne u duhu. Ja sam već objašnjavao razliku između padanja u duhu pod utjecajem Duha Svetoga ili padanja pod utjecajem duha, a da nisi u duhu. Kad osoba padne u duhu, ona više nije u tijelu, ona nije u prirodnome, ona je u duhovnome svijetu i tamo komunicira sa Isusom, sa anđelima, ili već ima duhovne uvide. E sad, ja sam obraćao pažnju na ono što se dogodilo. Za nju je to prirodno okruženje. Ona se tamo snalazi. Ona nikad ne dolazi nazad sa pitanjima što joj je tamo začinit. Ona jedini problem ima, a to je i normalno i takva je zakonitost, sa prijenosom stvarnosti koja je daleko iznad i savršenija u ovu nesavršenu stvarnost, jer postoji jezična barijera. I Pavle je rekao da je vidio stvari koje nije mogao prenijeti drugim Korinčanima 12 stihov 1-4, i to je Svedenbog stalno govorio. Ali nisam vam to mislio reći. I ja pratim ženu, ona priča savršen jezik kojega nikad nije učila, a ona na nebu priča na hrvatskom, ali ne zna da ovdje govori u nebeskom jeziku i da ono što ona govori na hrvatskom, da ovdje biva prenešeno u nebeski jezik. I ona kad govori s Isusom, žena nije učila Hebrejski, ona kaže Ješua, a ona priča tečni jezik. Time je njezin duh aktivan u svjetlosti, komunicira sa Isusom, ali se nama u prirodnome kroz tijelo očito je razgovor kao nebeski jezik kojeg ona nikad nije učila. Ona je odmah samo ušla u tu stvarnost kad je na stupnju zrelosti, i tako svi koji su u svijetu. Kao što odmah znaš nebeski jezik, tako znaš i sve drugo nebesko. Recimo da je Isus Bog. Volimo te Isuse i hvala tebi Isuse. Neću ti ja više onda mora držati predavanja, sve će ti biti jasno. Ko sjedi na prijestolju slave. Jeste razumjeli? Ovo bi, ja sam baš iznimno zanimljivo. Jer ona priča s njime na hrvatskom. To je njezina stvarnost. Znači, ona se izražava prirodno, spontano. Dok to što ona s njime govori u duhovnome, u svjetlu, ja navančujem kao tečni nebeski jezik. Nebeski jezik prema Svedenborgu i jedna savršenija verzija hebrejskog. Volimo te Isuse i hvala tebi Isuse. Volimo te Isuse. Ja se baš uživim u ovoj stvarnosti, a vi? Hvala tebi Isuse, ovo je baš zanimljivo. I ako se sad pitate što ovo ima veze s našom temom, strpite se, još malo dolazi. Malo pripremamo teren, ja sam temeljit isto da imamo i kulise, i hvala tebi Isuse da su svi glumci na steđu.
i ona će također munjevito brzo shvati svoju novu aktivnost. Ona neće imati osjećaj da je došao u nepoznato područje. Ona nema uopće osjećaj da je to neki novi jezik. Nije morala upisati tečaj hebrejskog u varšavskog, nego će se osjećati prenesenom u svoju domovinu. Domaći jezik. Na njoj jezik ne zapinje. Koju je samo napustila u slobodnoj volji. Ona će također znat da je to, mislim sad napustila, to znači prilikom pada u slobodnoj volji, ona će znat da je to donijelo njenu nesreću, a još mnogo bića se nalazi u nesretnom stanju kojima ona sad želi pomoć vratiti se u očevu kuću. Dakle, trenutak te spoznaje je istovremeno trenutak kad počinje tva misija da pomogneš drugima da prevale isti taj put. Dakle, to je neizbježno, to je zakon. I točno po ljudima na zemlji koji se nazivaju kršćani, po njihovoj službi ili aktivnosti, možeš vidjeti da li su doista primili Krista. Jer ljudi nemaju ideju o tome što govore. Ljudi uglavnom ne znaju što govore, jer su naučili što trebaju reći, ali ne znaju što govore. Ljudi ne znaju što doista znači primjet Krista, jer ne znaju tko je Krist. Krist je pomazanik Božji. To je značenje riječi Krist i Mesija. To znači primanjem Krista primaš pomazanje Duha Božjega, primaš Duha Božanske ljubavi. I kad ga ti primiš, ta ljubav te prožima, ta ljubav te pokreće i onda ti djeluješ poput Krista. To je jedna te ista misija. I nema kršćanina koji je primio Krista doista, a da ne djeluje u tom duhu. To je nemoguće. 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 Jer ta ljubav te odmah nagoni na djelovanje. Ljubav nas Kristova ograničava, kontrolira, ali i nagoni po drugim Korinčanima 5.14. jednom kad nas prožme, kad se izlije u naša srca Rimljanima 5.5 po Duhu Svetome koji nam je darovan. Znači, tog trenutka kad ti to spoznaš i tvoje živo iskustvo, to automatski tebe stavlja u službu i ti odmah želiš to donijeti svima onima koje tad na tom svjetlu prepoznaješ da su u stanju u kojem si se ti nalazio, a zbog ljubavi koju si sad tim primio, ti ne možeš mirovat. Jednostavno ne možeš sjedit pred televizijom i gubit vrijeme, čisto da znate. Dakle, ona će također znat da je to donijelo njezinu nesreću, a još mnogo bića se nalazi u nesretnom stanju kojima ona sada želi pomoć vratit se u očevu kuću. Neopisivo lijepa sudbina čeka takve duše koje su na zemlji izdržale svoj ispit volje. To znači odlučili su se za pravog gospodara i onda ustrajali do kraja i bili pobjednici. I svjesno se okrenule k Bogu u slobodnoj volji. I ove duše, dakle svjetlosne duše, koje su primile Krista, time donijele ispravnu odluku i potvrdile te odluku u životu, u svakodnevnim okolnostima, kroz život ljubavi. I ove duše će moć promatrat neopisivo lijepe tvorevine. O tome smo jučer govorili. U punini svjetla i snage će one također moć biti stvaralački aktivne. Dakle, one će stvarati i sebe time božanske snage koju primaju, kojom su ispunjeni, koja je njihovo vlasništvo na leasing. Oni će iz te snage moć stvarati poput bogova, malim slovom, jer dijele božansku prirodu. I one će također moć biti stvaralačke aktivne prema stupnju zrelosti kojeg su duše postigle. I evo ga, konačno, pred sam kraj objave, naša tema. Njihova briga će se međutim posebno odnositi na nesretne duše koje su im bile bliske u zemaljskom životu. Dakle, od svih nesretnih duša kojima njihovo srce stremi da im pomogne, posebice su aktivne prema onim nesretnim dušama s kojima ih veže ljubav još na zemlji. Njihova briga će se međutim posebno odnositi na posebno
na nesretne duše koje su im bile bliske u zemaljskom životu, a otišle su sasvim drugačijim putem nego te duše. Kojim putem? Iz prvog dijela objave. Za đavlom, za svijetom, za sebičnošću. Nisu marile za Krista, nisu stekle pravu vjeru. Ostale su zarobljene. Njihova briga će se međutim posebno odnositi na, a nije li tako i na zemlji? Pogledajte vjernika tko ima problem u obitelji, recimo sa djetetom koji je, ne znam, hvala ti Isuse, van reda ili je nešto bolestan. Taj vjernik je s nama, doista, ali njemu je srce cijelo vrijeme tamo da bi pomogao, je li tako? O, volimo te Isuse, pa duša to nosi sa sobom kad ostavi tijelo. Ne mijenja se duša. Njihova briga, dakle svjetlosnih duša, se međutim posebno odnosi na nesretne duše koje su im bile bliske u zemaljskom životu, a otišle su sasvim drugačijim putem nego te duše, koje one međutim nisu zaboravile. Zašto? Pa jer ih ljube. Jer ih ljube. Koje one međutim nisu zaboravile i stoga utječu na njih u duhovnom kraljevstvu, iako ne prepoznate. Iako ne prepoznate. Zašto? Pa rekli smo, u mraku oči zatvorene, oni ne prepoznaju tko im dolazi, tko u njihovoj blizini. Kako bi ih ponajprije istrgnule iz bezdana, jer ove su bezdana, i također im omogućile uspon. Znate, učili smo drugog dana, izbavljenje iz bezdana jedino kroz Krista Isusa. To nam je bila objava 7.2.9.0, prevladavanje ponora ili bezdana u onostranom, dvije točke Isus Krist, što je novo prevedena objava za potrebe ove knjižice, pa smo to prvog dana u drugoj objavi govorili. Na koji način jedino duše mogu izaći ili izroniti iz bezdana. To je broj jedan. A onda nakon toga po njegovoj milosti se početi uzdizati tako što sazrijevaju ljubavi kroz pomaganje drugim dušama što prije nisu radile, jer su bile zaokupljene samo sa sobom. Kako bi ih ponajprije istrgnule iz bezdana i također im omogućile uspon. Evo ga, jer svaki rad u duhovnom kraljevstvu se tiče izbavljenja paloga. A i ovdje isto. Pa mislim, Isus je uzeo tijelo, Luka 19.10, Matej 18.11, da bi tražio i spasio što je izgubljeno. Je zdravima nije potreban doktor, nego bolesnim, je li tako? I on je došao izgubljenim ovcama doma Izraela, je li tako bilo? Tako je sasvim izvjesno. A svako biće koje može ući u svjetlo nudi se za dobrovoljnu suradnju. Dakle, svako, to je i ovdje tako, svako biće koje može ući u svjetlo nudi se za dobrovoljnu suradnju. Budući je puno ljubavi, a svjetlo ljubavi koje sad sja kroz njega samoga ili njega samoga prosvjetljuje, sad ono također želi unijeti u tamu. Tako je ovdje. Svjetlo koje njega prosvjetljuje takve prirode da on njega mora staviti na svjećnjak da rasprši tamu. Kako bi kroz to, kako bi se kroz to, što? Služenje onima koji su i dalje izgubljeni. Kako bi se kroz to zahvalio Bogu i služio mu zauvijek. Amen. Na prvu objavu stiže druga. Volimo te Isuse. Novo prevedena objava za potrebe ovog seminara. Evo, za one koji ne znaju, sve su objave prevedene iz cijelog opusa kako ga je primila Berta Dude. Dakle, 9030 objava. Prevoditelji su na moju zamolbu bili aktivni jedno vrijeme i dobro sve pročešljali, i sve gdje se spominje ponovni susret je prevedeno.
Tako da pored već postojeće tri objave na temu koje su doista veličanstvene, već su se nalazile u knjižici broj 27, dakle najčešća pitanja koja ljudi postavljaju u smrti i umiranju, ovo je jedno od njih. Mi imamo i novo prevedenih objava, mislim da ih je 6 novo prevedenih. Dakle, objava 3324 svjetlosne sfere. Dakle, nastavljamo, od jučer smo govorili o svjetlosnim sferama, o blaženstvu duša koje su ušle u svjetlost, zbog čega su toliko blažene, i onda kao treći dio, kako ulaze u zajedništvo zbog suradnje, da bi mogli zajedno jači pomaga dušama koje su još iza ili ti ga palom duhovnom da se izbavi. Svjetlosne sfere, ponovni susret blaženstvo, poput oblaka svjetlosti će se zrela duša nakon svoje tjelesne smrti uzvinut iz zemaljske oblasti u onostrane sfere. I onda je ona prevladala svu materiju, onda je ona slobodna od svakog lanca. Ovdje kad kaže svu materiju, znači i tijelo, jer ga ostavlja iza, suprotstavila se njegovim žudnjama, odvojila se od svijeta i ne mora ničime biti ograničena, što je konačni cilj zemaljskog života, da se oslobodi od svake vezanosti. I onda je ona slobodna od svakog lanca, ona je opet ono što je izvorno bila, slobodno duhovno biće, puno svjetla i snage. E na to nas Otac poziva. Ona je vidljiva, evo ga, i prepoznatljiva samo jednako zrelom duhovnom. Hvala tebi Isuse. Sad bi ja skoro rekao što je ovdje ljudima prepoznatljivo, a što nije. Hvala tebi Isuse. I tko to prepoznaje, a tko ne prepoznaje. Ista je zakonitost. Ista je zakonitost. O, volimo te Isuse. Ona, pazi, je vidljiva i prepoznatljiva sa, dakle, pričamo o svjetlosnoj duši koja je primila Krista, doista, služila mu doista, ne sebi, odvojila se doista od starog gospodara i svega njegovoga, doista, i onda sazrijela, očistivši se na svojoj razini od onoga što je đavolje, dakle svih onih zlih instikata, i ušla u kraljevstvo svjetlosti na svojoj razini da bi mogla nastaviti k, hvala ti se, savršenstvu na koje smo pozvani u Ocu, kojeg u stvari nikad i nećemo postići, ali ćemo mu vječno stremiti, biti sve više savršeni, tako da je taj napredak vječit. Mi mu se vječno približavamo, sve smo savršeni, a nikad ne postajemo savršeni poput njega, i time blaženstvo raste do vječnost. Volimo te Isuse i na to smo svi pozvani. Ona je vidljiva i prepoznatljiva samo jednako zrelom duhovnom, koje je stoga u stanju duhovno gledat. Ponavljam, radi se o otvorenim duhovnim očima i duhovnom uvidu, dok ostaje nevidljiva nezrelom duhovnom, pa ne može ni biti prepoznata od njega. Jednostavno ga ne vidi. I zato, ovo je važno, ovo nam je važna ideja, i zato između zrelog i nezrelog duhovnoga, odnosno između umrlih duša sa zemlje koje ulaze u onostrano u različitom stupnju zrelosti, također ne može biti ponovnog susreta ili gledanja tako dugo dok nezrelo duhovno ne postigne određeni stupanj zrelosti koji mu otvara svjetlosne sfere. Dakle, na pitanje koje se odmah nameće, vezano recimo za najbliže, rodbinu, bračne drugove, ne moraju biti na istom stupnju savršenstva, ali oboje trebaju biti u svjetlosti.
tako da im se duhovne oči otvore i onda je prepoznavanje moguće. Dakle, ne moraju biti na istom stupnju savršenstva, ali moraju biti u svjetlosti. Jer dok nisu u svjetlosti, im duhovne oči nisu otvorene. Jeste razumjeli? Hvala tebi Isus. A znate da imamo na zemlji bračni, sad ću se dignuti, da imamo i na zemlji bračni drugova, da jedan ima pepeljarke, ali ipak vidi, hvala tebi Isus. Jel' tako? Jedan malo bolje vidi, jedan slabije vidi, ali vidi. A onda na večer kad skine naoče, onda pipa. Ali zna, hvala tebi Isuse, di, jel tako? Jeste razumio, ovo je važno pitanje, to muči dosta ljudi. Ovo znam od prije. Jer ljudi znaju da nismo mi na istom stupnju bračni drugovi, ili već nismo, i onda to muči ljude. Jel ja moram biti tako savršen, ili što ako ja? Ne moraš, ali moraš biti u svijetu. Ovo je baš važna ideja. Jer kad si u svjetlu, onda su ti oči otvorene i onda je moguće raspoznavanje. Hvala tebi Isuse i volimo te Isuse. Pa ćemo ponoviti, ovo je važna ideja. I zato između zrelog i nezrelog, znači između svjetla i tame, Krista i Belijara, hrama Božjeg i hrama idolopoklonskog, pravednosti i nepravednosti nema zajedništva. I zato između zrelog i nezrelog duhovnog, odnosno između umrlih duša sa zemlje, koje ulaze u onostrano u različitom stanju zrelosti, također ne može biti ponovnog susreta ili viđenja, tako dugo dok nezrelo duhovno ne postigne određeni stupanj zrelosti koji mu otvara svjetlosne sfere. Mi ćemo govoriti jedan dan ovdje na seminaru što se događa kad duša nezrelog čovjeka, muško-žensko svejedno, dakle duša koja je u tame, a svejedno je ljubila svog partnera ili prijatelja ili roditelja ili dijete i čezne za njima, ali ga ne prepozne, što to radi duše? Ta ljubav i ta velika bol je moćni pokretač. Ta potraga njoj koristi, jer je sva ljubav snaga koja otvara srce da primi svjetlo. Tako da to razdvajanje koristi, jer stvara bol i čežnju, i iskrena ljubav kad se pavi odmah može primi svjetlo poduke da se postepeno počne mijenjati, ali mi ćemo govoriti o tome. Ali svejedno nema raspoznavanja samo zato što voli osobu, jeste razumjeli? Nema susreta dok ne uđe u svjetlo, dok joj se oči ne otvore. Nesavršeno duhovno, dakle nezrelo duhovno, je do duše prepoznatljivo svjetlosnim bićima, budući ova vide sve. I njima ništa nije skriveno. Tako ona poznaju i svaku dušu koja se još uvijek nalazi u tami duha, no ona ne mogu, svjetlosna bića, no ona ne mogu biti prepoznata od njih. Zašto? Pa evo, tri dana smo govorili u Osijeku o tome, dali smo se truda, sve smo lijepo objasnili, doista mi se čini važno, hvala ti Isuse, volimo te Isuse. Da zaključam ovo, da mi se slučajno ne izgasi. Čežnja, evo ga, čežnja duša za njihovim voljenima. A mi to znamo i na zemlji. Ja znam osobno ljude koji su moji prijatelji, skoro cijeli moj život, stariji su ljudi, izgubili su svog bračnog druga, ono, ne bi rekao prerano, iako je umro čovjek od raka, ne bi, i, znači, to je, oni ne žive, oni žele umreti, oni su srasli. Ja ih znam osobno, oni samo vegetiraju, njima više život nema smisla. Ali isto ne prima informaciju o ponovnom susretu, jer su nevjernici. To je užasna muka, mi ćemo govoriti o tome. Ali baš ta ljubav, ta bol, ta čežnja će im pomoći da dođu do svjetla. Hvala tebi Isuse. Čežnja duša, ja hoću da mi ovo dobro razumimo, to nije dovoljno za duhovno, da se otvori duhovno oko, za duhovno gledanje, za ponovni susret, ali pomaže u tom pravcu svaka ljubav. Čežnja duša za njihovim voljenima ponekad je tako snažna da je to pokretačka sila za viši razvoj u onostrano.
čim je duša ušla u fazu spoznaje i zna o mogućnosti napredovanja u duhovnom kraljevstvu kroz ljubavno djelovanje. Dakle, ako duša spozna da se, hvala ti se, promjenom može dovesti u poziciju da ponovo vidi najvoljenijeg, pa ja mislim, to je moćan pokretač. Tada je ona neumorno aktivna, budući ju žudnja za njoj bliskim dušama neprekidno potiče na više. Zamisli to. Ta čežnja koji je to pokretač, da će učiniti sve, samo da se ponovo sretne. O, volimo te Isusa. Tad je ona neumorno aktivna, budući ju žudnja za njoj bliskim dušama neprekidno potiče naviše. Ili uvis, ako hoćete. Jer ona prepoznaje slične sebi, te stoga zna da će ponovo vidjet i svoje ljubljene. I ova spoznaja joj uvijek iznova daje snagu, a ova snaga, pazi ovo, i ova spoznaja joj uvijek iznova daje snagu, a ova snaga joj je dovedena upravo od onih bića koja su cilj njezine čežnje. To su sad ona iz prve objave, znate. Dakle, ova su u svjetlo i ne mogu drugo nego brinut i žudje dobro onima koji su voljeli na zemlji, koji su u tame. A ako su ovi čeznuli za njima, ta čežnja ih otvara da prime snagu koju im baš dostavlja ova bića kada su svijet njihovi voljeni. Nije li ljubav čudesna? Ja mislim da jest. Hvala ti Isuse. A ova snaga joj je dovedena. Ja iz ovog zaključujem, prijatelju moj, da ćete u konačnici spasit. U konačnici ćete na kraju spasit samo ako si iskreno volio bilo koga. Stvarno. Koliko je ljubav moćna. Da si stvarno volio. Stvarno. Iskreno. Jer ta ljubav je snaga, hvala ti se, koja će te dovesti do cilja. A ova snaga joj je dovedena upravo od onih bića koja su cilj njezine čežnje. Ona mogu dušama dostavi snagu, ipak neprepoznata od njih. Približe li im se ona, dakle svjetlosna bića nezrelim dušama, kako bi im dala pomoćni savjet, ona se tad prikriju, dakle preruše, budući nezrele duše ne mogu podnijeti njihovu puninu svjetla. One stoga vide sebe, nezrele duše, okružene bićima koja su im međutim nepoznata. A možda im je to muž ili žena, a pojma nemaju tko je. Zamisli to. Hvala tebi Isuse. I koja na izgled ne pripadaju nikakvoj drugoj svjetlosnoj sferi, nego njihovoj vlastitoj. Ja bih dodao sumračnoj. Zašto? Jer su se prerušili, prilagodili da ih ne prisile. No budući da im ona pomažu savjetom i djelom, nesavršene duše su im zahvalne i sklone ili naklonjene, te one slijede njihove savjete. I tako su ovi blizu voljenima, trude se oko njih cijelo vrijeme, predaju im snagu, ovi to ne znaju, a polako ih vode do toga, jer ovi čeznu. Zamisli, vidiš ga, to je recimo ko da je u komi na krevetu, vidiš ga svaki dan, a ne možeš s njim uspostaviti odnos. Ne može s tobom govoriti, ne može te zagrli, a tu ga gledaš, a on u komi. Se razumijeli? I onda se trudi, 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 jedan dan ovaj progleda, evo ga susret. I tako zrela bića povlače njihove ljubljene uvis. Sve dok ne postignu stupanj zrelosti u kojem oni postaju primatelji svjetla, ti što su u kome, onda oni također mogu duhovno gledati. Oni prepoznaju njihovo okruženje, oni prepoznaju svjetlosna bića jednake zrelosti i njihovo blaženstvo stalno raste, jer se oni s njima mogu povezati, jer će iznova vidjeti svoje ljubljene. Onda će, pa pitaće ga, gdje si do sad bio? Ovo je cijelo vrijeme tu bio.
Pa ti znaš ko... Da, pa di si do sad? Jer će iznova vidjeti svoje ljubljene i sad sa svoje strane, evo ga, sad su i oni u svjetlo, opet pomažu onima koji skapavaju ili venu u tami duh. O, volimo te Isuse. Tek kada je postignut stupanj zrelosti, ovo nam je važna ideja na cijelom seminaru, nju stalno provlačimo kroz sva predavanja, ovo je jedna od glavnih ideja. Tek kad je postignut stupanj zrelosti koji omogućuje duhovno gledanje ili duhovni uvid, duša je slobodna od svakog tereta, budući je onda i ona u svjetlu, u spoznaji čiste istine i u ljubavi. A svaka aktivnost koju ona sada izvodi, dakle kad je duša u svjetlu, kad su oči otvorene, kad je u čistoj istini u ljubavi, prijatelju moj, ako hoćeš biti stalno sretan, onda ti sva aktivnost mora biti na svjetlu čiste istine u ljubavi. A svaka aktivnost koju ona sada izvodi, ne prije, je usrećujuća, budući ju jedino ljubav na to potiče. A ljubavno djelovanje joj uvijek pobuđuje blaženstvo. Pa onda ako nismo zadovoljni, hvala ti Isus, sa našim stupnjem radosti tijekom dana, kad smo aktivni, trebamo preispitati svoje motive. Jer ako nas ljubav doista pokreće, ona je uvijek usrećujuća. Jer davanjem mi sebe otvaramo za primanje, a to primanje božanskog života kroz ljubav ili snage je usrećujuće. I u stupnju hvala ti se u kojem ga primamo, toliko smo sretni i blaženi, a to treba stalno rast. Dakle, to treba stalno rast, ne stajati na istom mjestu, a pogotovo ne nazadovat. Ponovit ću. Hvala tebi Isuse. Tek kad je postignut stupanj zrelosti koji omogućuje duhovno gledanje, e onda je duša slobodna od svakog tereta, budući da je onda i ona u svjetlu, do tad je bila u tami, njoj nije bilo dobro, u spoznaji čiste istine i u ljubavi. A svaka aktivnost koju ona sada izvodi je usrećujuća, budući da ju jedino ljubav na to potiče, na što? Na svaku aktivnost. A ljubavno djelovanje joj uvijek pobuđuje, hvala tebi Isuse, blaženstvo. Spajanje sa, evo ga opet, spajanje sa jednako zrelim dušama koje se upotpunjuju u najdubljem skladu istinsko je blaženstvo. I ja sam to već rekao, evo hvala tebi Isuse, ovih dana u Osijeku. Zašto smo mi toliko nasekirani u najintimnijim odnosima u obitelji, u braku? Pa zato što duša cijelo vrijeme traži ovo. I nije dobro dok odnosi nisu usklađeni unutar božanskog reda, time dok nisu u ljubavi. Je duša stvorena iz tog božanskog reda, u tom skladu, i ona to traži cijelo vrijeme. Duša poznaje to iskustvo, ali je van njega, na zemlji, kao palo biće, i cijelo vrijeme migrira. Svaki osjećaj, misao migrira u tom pravcu, ili ti ga stremi, gravitira, sve u nama gravitira u to stanje. I kad se mi približavamo tom stanju i ostvarujemo sve savršenije odnose, rijetko na zemlji, sve više kad smo na nebesima, i naravno što su viša nebesa sve više, e onda je to istinsko blaženstvo. Spajanje sa jednako zrelim dušama koje se upotpunjuju u najdubljem skladu istinsko je blaženstvo, pazi, budući je najdublja ljubav koja traži i nalazi sjedinjenje. Jer tek u tom zajedništvu i time skladu se ispunjava svrha ljubavi, a to je neprestano istinsko davanje i primanje kroz koje se ostvaruje sjedinjenje, što je svrha ljubavi. Jer svrha ljubavi nije davanje, nego sjedinjenje. A sjedinjenje se ostvaruje kad oboje nesebično daju. A ne može se ostvariti kad stalno neko traži za sebe.
jer to nije ljubav. Samo ljubav nije ljubav. Hvala tebe Isuse, to ubija ljubav. A ljubav je uvijek usrećujuća ako se ona odnosi na čisto duhovno. Jer ona je davajuća, ne potražujuća. To je treća objava, mislim da je 3.3.1.0 u knjižici o bračnom zajedništvu, u prvom poglavlju. To je novija objava, baš govori o ovome, da ljubav treba biti čisto duhovna, koja daja, ne potražujuća, i da se ona može odnositi na bračnog druga, ali govori o ljubavi općenito. Ali govori o ljubavi općenito. Ja hoću da mi to uočimo, o ljubavi općenito. A onda kaže, može se doista i treba odnositi na bračnog druga. A ljubav je uvijek usrećujuća ako se ona odnosi na čisto duhovno, jer ona je davajuća, a ne potražujuća. Pa ipak ova ljubav, i to stalno govori, ta ljubav, kad je ona stvarno, ta ljubav istinska, e onda ona uvijek kulminira u žudnji za Bogom, u konačnom sjedinjenju s njime. Logično, jer je iz njega proizašla i njemu se vraća, to je zakon vječnog reda. A ova žudnja će se uvijek ispuniti. Jer biće može žudjeti Boga u svako doba i može također u svako doba računat na ispunjenje svoje čežnje, budući da Bog daje neprestano. On uvijek razdjeljuje svoju ljubav i time stanovnike duhovnog kraljevstva čini najblaženijim bićima. Ja sam baš danas čitao, juče, jednu novu objavu sam čitao na ovu temu, gdje govori o milosti molitve koju ljudi na zemlji propuštaju zato što ne streme za duhovnim i onda nemaju duhovne zahtjeve koji im nisu ispunjeni, nego stalno za materijalnim zbog krivih motiva koji im iz nužnosti ne mogu biti ispunjeni. Oni su stalno nezadovoljeni. Dok kad bi mi žudjeli njega i ono što nam on želi dat, nema razloga da mi to ne primamo stalno. I onda bi naše molitve bile stalno ispunjene, jer on nama stalno želi dat uvijek više i na kraju cijelog sebe. Mi se trebamo pitati zašto mi ne primamo od njega sve više i više onoga što on nama u stvari stalno želi dati. Nema nikakve prepreke da mi to ne primimo osim nas sami i krive žudnje srca, koja zatvara srce prema njemu jer je otpor prema njemu, kriva žudnja srca. O tome govori. Pa ipak ova ljubav će kulminirati u žudnji za Bogom, u konačnom sjedinjenju s njime. A ova žudnja će se uvijek ispuniti. Pa ti tražiš od njega što ti on želi dati. Hvala tebi Isusa. Jer biće može žudjeti Boga u svako doba i može također u svako doba računat na ispunjenje svoje čežnje, budući da Bog daje neprestano, on uvijek razdjeljuje svoju ljubav i time, što će nam Bog da pa sebe? A što je on? Ljubav. Ali mi ne želimo tu ljubav i nismo je svjesni, onda smo nezadovoljeni jer tražimo ispunjenje naših krivih žudnji koje su ujedno i srce koje je zatvoreno prema božanskoj ljubavi. I time, jer on uvijek razdjeljuje svoju ljubav, stanovnike duhovnog kraljevstva čini najblaženijim bićima. Njihovo blaženstvo je nepredočivo. Znate, oko nije vidjelo, uho nije čulo, u ljudsko srce nije ušlo, što je Bog pripremio onima koji ga ljube, pa prvim Korinčanima 2.9. Njihovo blaženstvo je nepredočivo, budući ljubav i svjetlo ispunjavaju ove sfere gdje bića mogu boravit u blizini Boga koji je vječna ljubav i samo iskonsko svjetlo. Tamo idemo. Amen. Hvala tebi Isuse. Amen. Nastavljamo sutra. Hvala tebi Isuse.